Pozdrav svima, ovdje je UKI podcast, podcast Udruge katoličkih intelektualaca pod pokroviteljstvom Đakovačko-osječke nadbiskupije i vikarijata Osijek. Imamo prvog gosta, dragi Davor Vuković, profesor na teologiji u Đakovu, svećenik, sveučilišni kapelan. Dobro nam došao, Davore. Bolje te našao, draga Ružice. A što misliš, koja bi tema mogla biti večeras? Pa recimo, koja bi tema mogla biti? Šta bi mogla biti? Recimo, ja ne znam koja tema bi bila u ovoj zadnjih 8 mjeseci. Možda pad kometa. Možda kazalište u Hrvatskoj. Umjetnost u Hrvatskoj, kazalište na daskama ili koronavirus, sve prisutni. Ne, nije teško pogoditi. Korona je lijep. Da, korona je. Prvi podcast i o koroni. Da, ali zamisli, zovem za koronu podcast ni znanstvenike, ni liječnike, ni sociologe, ni psihologe, nego zovem teologe. Pa misliš, što mi sad teolog može tu reći, kakav spas mi on može ponuditi? Ja sam čuo da si capaka, da si trebala capaka i da on nije mogao pa da si pozvala mene. Jer ne bi bilo logičnije da sam pozvala capaka. Da, na primjer. Ili Beroša. Ili Beroša. Pa mislim, oni bi sigurno došli iz Zagreba, Osijek na moj poziv 100%. Oni samo čekaju da ih ja zovem. Ali to bi bio puno logičniji odabir. Šaljivi smo, ali tema je ozbiljna i ja mislim da je dobro da si mene pozvala. Sigurno. Jer zašto mislim? Zato što o ovoj temi, da progovorimo o ovoj temi iz jednog teološkog kuta. Naime, gledamo u ove, uz dužno poštovanje prema političarima, epidemiolozima, psiholozima, ali bojim se da smo u njem počeli kao mala božanstva gledati. Evo, mediji su nam neprestano puni statistika o koronavirus, ljudi su sve nekako tjeskobni, uplašeni, svaki dan više brojevi koji nam donose, nas plaše. I dobro je, uistinu dobro, da progovorimo iz perspektive vjere, kršćanstva, o korona krizi. Samo da spomenemo da nije ni prva ni zadnja kriza u povijesti čovječanstva. Možda je zadnja. Prva nije sigurno. Možda gospodin dođe, najavljuje ponovni dolazak, znaš, uskrsle Isus. Nije nemoguće. Nije nemoguće, ali nije prva. Sjetimo se i zato treba u jednoj mjeri malo i popustiti ovu napetost i pustiti ljude da žive. Ljudi trebaju sami do toga doći. Živjeti, raditi, radovati se, a ne biti samo opterećeni koronavirusom. Pa sjetimo se kroz povijest čovječanstva. Sjetimo se samo ovih 2000 godina kuga u 2. stoljeću, pa u 6. stoljeću, pa crna smrt, kuga u 14. stoljeću, pokirala 100 miliona ljudi, poharala 20% svjetske populacije, čini mi se da je nestalo, pa kako se zvala ova kolera. U par navrata, pa španjolska gripa, nije to ništa novo. I bolesti osim koronavirusa, pa opet se vraćam na koronavirus, kao da je jedina bolest COVID-19. Pa ljudi oboljevaju 100 drugih bolesti. Dakle, bolesti su oko nas. Nietzsche, Friedrich, kako je rekao, samim time što živimo, mi smo to trajno u opasnosti. I sve više šta ćemo onda? Hoćemo se sad svi zatvoriti? Hoćemo se sakriti? Hoćemo se skuti onako, sklupčat? Ili pokušati živjeti s tim, ali punim plućima. Tako da mislim da ovdje teološki odgovor je važno dati, a koronavirus nam može biti, Ružice, velika šansa i izazov, i šansa, prije svega mogućnost i poziv da ponovno Boga otkrijemo u životu ljudi i nas vjernika. Mnogi mi vjernici smo Boga negdje ostavili po strani, to jest ozbiljno na njega ne računamo. Korona kriza, kao svaka kriza, vidiš, ti to znaš dobro, kriza i njena izvorno značenje je ne samo negativna situacija, nego nova mogućnost, prekretnica, šansa nova, da iz nje izađemo jači, da drugačije premislimo i posložimo životne prioritete. Ja bih ovdje rekao da i korona kriza, ili strogo, rečeno, kriza uzrokovana pandemijom COVID-19. Molim, izražavaj se precizno. Tako je, da je ona velika mogućnost ponovno otkriti Boga. Naime, jer vidimo koliko smo krhki, nestalni, kako nas jedan virus isto može poharati. Ponovno otkriti ono temeljno težište, uporište života,
koje nadilazi i bolest pa i samu smrt. A to je živi Bog koji obećava i daje već sada vječni život i smisao i spasenje i radost i mir onome ko se u Boga uzda. Dobro, znači dobar odabir. Ti misliš da sam ja dobar odabir? Izvrstan. Ti si napravila da boljeg sugovornika nisam mogla dobiti. Ti si najbolji mogući odabir napravila. Specijalistu za pitanja korona, odnosno COVID-19. Da. Dobro, evo kad imam ispred sebe takvog jednog stručnjaka za COVID-19, onda bih molila da mi taj stručnjak odgovori na pitanje što on misli, kako bi se to moglo protumačiti. Dakle, kako? Čuli smo različita tumačenja. Najprije su se pojavili ovi apokaliptičari koji su rekli to je sada kazna, gotovo je, nema nam spasa. Onda su se pojavili apologeti koji su rekli to sigurno nije kazna. Ne, Bog nikad nikoga ništa nije kažnjavao. Sad, tu je jedna i druga je vjerojatno krajnost, negdje je možda istina na pola puta, ali ja sam tako razmišljala, ako i nisam baš stručnjakinja za COVID-19, ali sam razmišljala da je moguće ili da bi to ipak mi trebali gledati kao neki znak, jel? Znači, znak sigurno. Mi smo pozvani na to čitanje znakova vremena i prije drugog Vatikanskog, i prije drugog Vatikanskog, da zapravo vjernik je uvijek u svim vremenima pozvan da čita ono što se događa. Ovo je ipak nekakav ozbiljniji znak. Zašto? Zato što je zahvaćen cijeli svijet. A istovremeno je taj cijeli svijet, kako je davno već rečeno, postao globalno selo. I to globalno selo je donijelo jedan veliki rizik koji sad mi postajemo, kojega smo mi sada svjesni, taj rizik povezanosti i zapravo gotovo determiniranosti događaja, što se dogodi, gotovo da ne možemo izbjeći više to. Dakle, taj globalni veliki svijet, mali zapravo svijet, jer je svijet kroz globalizaciju postao strašno malen, taj mali globalni svijet je sad zastrašen, užasno zastrašen i traži odgovore na to pitanje. Od znanstvenika, od astrologa, nitko nema tu kristalnu kuglu koji u ovom trenutku, čak ni znanstvenici, čak ni, mi smo sad u nekom scientizmu novom, mi u znanost dižemo na pijedestal apsolutno istine, religije. Ponizni znanstvenici znaju reći da su njihova znanja ograničena, kratkog vijeka, podložna preispitivanju. Na kraju znanost je znanost po tome što griješi, a ne po tome što da apsolutne istine. Znači, znanost upravo u tome, znanost što griješi. Evo sad, znači, kako u svim tim rješenjima ili svim tim ponuđenim govorima dati ljudima jednostavno ili prihvatljivu, probavljivu utjehu. Ne samo utjehu, čak mislim da nije toliko bitna utjeha koliko je bitna snaga. Jer snaga je važna. Da nekako posvijestimo se da mi jesmo glinene posude, ali u nama leži ogromna snaga, jedna golema snaga i moć koja je u nas položena. Kako da mi to je ono što nam treba, ja mislim u ovom trenutku. Ta snaga koju možemo probuditi mi, naravno mi nismo mi sad tu nešto, bez Božje milosti ništa, ali ipak i od nas se traži neko buđenje. Znak čega? Kako? Tjeskobni smo. Uplašeni, i tako. Ja bih ovako, otvorila se dosta zanimljivih tema. Kao nekad jedan volite, ali dobro je. Otvorila se mnoge teme. Sad ćeš utjeti neko vrijeme. Mnoge teme, koronavirus i korona kriza kao znak. Što si rekla, zahvaćen je cijeli svijet i svojevrsni znak i poziv, ja bih kao teolog rekao, poziv da ljudi ponovno premisle svoje živote koji su se reducirali u tom globalnom selu na zemaljsko, na tjelesno. Dakle, šta je važno suvremenom čovjeku, gotovo na cijeloj planeti postalo? Tijelo, zdravlje, govore neki o religiji zdravizma, dug život. To su postale vrijednosti, gotovo religiozne vrijednosti.
zdravlje, dug život, bitno da si zdrav, bitno da lijepo izgledaš, da dugo živiš, putovanja. Materijalizam, bogatstvo, putovanja. Sad ova korona kriza je svojevrsni znak i poziv da se nema više putovanja. Vidjela si, odjednom karantene, nema putovanja. Dug život, šta znači dug život? Virus može doći i nemate. Što znači ljepota, dođe virus, više nisi lijep jer si ranjen virusom, bolestan. Dakle, poziv je znak da čovjek premisli svoje vrijednosti, ali još biblijski rečeno, poziv na obraćanje. Ovo je znak i poziv na obraćanje. Ali ja ću sad reći ovo nimalo politički korektno, da, to je Božja kazna. Da, to možemo reći ne, da možemo tumačiti. Korektno. Možemo reći, čekaj malo dok ti sad teološki. Možemo reći da je ovo Božja kazna. I to danas isto mnogi se bojali reći nekako da pređe preko usta kazna. Pa gledaj, da je pojam kazne totalno ispao iz odgoja. Roditelj više ne smije kazniti svoje dijete za ovaj plavi telefon. A kamoli učitelj da kazni učenika? To će završiti u zatvoru, ne da će dobiti otkaz. A u teologiji, pogledaj Bibliju, Stari zavjet, Novi zavjet. Od početka se govori o kazni. I govori se o kazni, ali koje iz perspektive? Da je Bog gospodar života i smrti. I Bog može kazniti, ali ono što je utješno, kršćanski Bog ne kažnjava iz hira, nego on kažnjava iz ljubavi. On je dakle tu da svojim kaznama čovjeka usmjeri na dobar put, da ga kaznama upozori da ide krivim putom. Pogledaj samo, ja ću ti navesti neke poznate misli biblijske. Kaže Psalam jedan, ili mislim da je 39. Ti kaznama popravljaš čovjeka. Bog koji kaznama popravlja čovjeka. Ili negdje, ovdje sam malo i nešto i našao, neki jedan drugi tekst. Primjerice, vidi, oprosti, kod Tobije, knjiga Tobije, Bog kažnjava i prašta. Dovodi u podzemlje i odande izvodi. I gledaj, on kažnjava, kaže, ali vidi dalje, on nas kažnjava radi naših zlih dijela, ali će se opet smilovati na nas. Dakle, Božja kazna nije kaznena da uništi, nego da opomene, popravi. Poslanica Hebrejima govori o Bogu kao ocu koji poput oca stegom odgaja sina, da bi ga izgradio. Dakle, mi smo izgubili govor o kazni, ali ne samo o kazni. I govor o grijehu, i govor o vječnosti. Gotovo da su nam te teme ispale iz horizonta. I ovim ću samo reći, pa možemo o toj temi, naravno da ćemo i nastaviti. Dakle, da korona kriza je i poticaj, i znak, i opomena, i kazna. Da bi čovjek se trgnuo, probudio, otkrio ponovno one duboke dimenzije duhovnosti, vjere Boga kao težišta i stupa i temelja vlastitog života. Ne, ovo sad kad si govorio o Božoj pedagogiji, ti to znaš bolje od mene, temelj deuteronomističke teologije i povijesti je upravo to. Znači, cijela povijest spasenja se sagledava iz pozicije Božje pedagogije. Ako je narod vjeran, tada je Bog uz njega. Kada pogriješi, kad skrene s puta, onda je kazna zato da bi se vratio. Znači, to onak izgleda deterministički, izgleda iz neke perspektive naše današnje prejednostavno. Ali to je zapravo ono srž, najdublja teološka istina starozavjetne povijesti. Dakle, sve što činimo ima neke posljedice. I to što činimo, odnosno Bog je taj koji je gospodar povijesti. I on u svakom trenutku može i želi vratiti, dakle kada narod zgriješi, onda ga vraća na pravi put. Ima jedna zanimljiva, sad kad si spomenuo tu ideju, pada mi na pamet, u biblijskoj knjizi Juditi, gdje upravo ovu ideju jedan nežidov izlaže velikom vojskovođi Holofernu i kaže njemu ovako: pazi, promisli prije nego što ćeš napasti taj narod i vidi je li on u čemu zgriješio. Ako je zgriješio, slobodno idi na njega, dobit ćeš ga. Ako nije zgriješio, nemoj, jer ćeš izaći osramoćen i poražen. On kao nežidovo njemu to izlaže. Mi smo u tom umivanju, uljepšavanju, friziranju Božje poruke, biblijske poruke, zaboravili najvažnije istine. Zaboravili smo Boga koji nije privjesak, koji je zapravo temelj i koji je dio povijesti. Nije on negdje, kažemo, Oče naš koji jesi na nebesima. Mislim, on je gore i to je to. On će nas jednog dana dočekati kao neki sjedi starčić koji, nije on djed Božićak, jel? Nekako bismo ga u taj lik prebacili. Tako, mislim, drago mi je bilo čuti da imaš hrabrosti ovako reći, u konačnici mi ne znamo. Ti si nabrojio 5, 6, 7, 8 mogućih obrazloženja
I to sigurno jest jedno vrlo kompleksno pitanje. Ali kada netko nastupa apologetski, kaže, ne, to sigurno nije Božja kazna. Onda ja mislim, pa kako ti znaš? Ali znaš koja teza kaže, Bog ne kažnjava? Bog ne kažnjava. Kako ti znaš? Ali to je kao ne, Bog kažnjava, ali da bi te obratio. Naravno, da, ovo drugo je ali. Da. Ali hoću reći... Ali kako su ispravili, vidiš kako smo reducirali kršćansku vjeru. Pa vidi, oprosti, nadovezujem se, Ružice. Prvo to kako smo zaboravili uopće Boga. Zaboravili smo temu grijeha, temu kazne, temu neba, temu vječnosti. I to mi, pa čak i mi u crkvi. Ja ovo ne govorim za one koji ne vjeruju. Oni koji ne vjeruju, njemu ništa od ovog nije bitno. Da. Ali mi koji vjerujemo smo zaboravili na ove teme. Na temu neba. Pazi sad da povežemo opet s koronavirusom. Pa, Ružice draga, da li smo mi stvoreni da živimo vječno na zemlji? Da li i tako naš život jednog dana mora završiti? Kako kaže psalam isto one, ako smo snažni 70 godina, mi letimo odavde. I kaže, većina od tih godina je muka i ništavnost. Dakle, mi smo stvoreni, Bog nas je stvorio za sebe, za nebo nas stvorio, ali kako si rekla, ne nebo kao nekakvu daleku buduću stvarnost, nego nebo kao stvarno zajedništva s Bogom koja je već sada počinje. I dakle, tko vjeruje, zato je vjera ključna, tko vjeruje, tko predaje se povjerenjem Bogu, taj već sada je dionik neba kao duhovne stvarnosti i zajedništva s Bogom. Ali vidiš koliko smo mi to zaboravili. I zato vidiš ti si sad, mislim, spomenuli smo kad prije, malo ti ja u razgovoru, malo prije. Najveća nam je briga kako sačuvati zemaljsko zdravlje, kako produžiti dug život, a ni nam je briga kako sačuvati dušu, odnosno duh, odnosno sebe u cijelini. Kad kažem dušu, mislim sebe u cijelini, kako sačuvati za vječnost. Pa onda ja mogu, ako treba, i sutra umrijeti. Što mi vrijedi u konačnici zemaljski život na zemlji 100 godina ako poslije toga ide ništavilo? Kao što mogu i sutra umrijeti ako sam već sada u Bogu i s Bogom. Sad obnoviti, vidiš, što je izazov za sve nas, pa i današnjem čovjeku posredovati, ne znam nija nekad na koji način i kojim jezikom. Ali te dimenzije, opet ponavljam, te nosive teološke, kršćanske i biblijske pojmove, stvarnosti, nebo, raj, vječnost, duhovni život, nije život samo tjelesno. Vidiš, korona kriza nas želi to potaknuti. Nije vam je život samo u tome da si izvanjski, vani, u galami, u buci, nego da znaš biti sam. Korona kriza te, vidiš, tjera u izolaciju, povratak sebi, povratak čitanju, molitvi, duhovnome životu, koji nije tek samo u buka, galama, high life, moving spektakl. Dakle, hoću reći, korona kriza je tu stvarno šansa da obnovimo i crkva i čovječanstvo, da ponovno otkrije Boga kao nosivu vrijednost, da otkrijemo ponovno da nam je nebo domovina. Ružice, imam baš jednu misao, evo, lijepu, baš sam malo sam se spremao sam se. Pa kad si specijalist, pa ipak si ti stručnjak. Ja sam ozbiljan. Ipak si ti stručnjak za Ja sam ozbiljan teolog. Molim lijepo. Dakle, kaže C.S. Lewis, poznati duhovni pisac, prije nekih, eto, kad je on 100 godina isto živio. Kaže on još onda, danas zaziremo i od samog spominjanja neba. Bojimo se da će nam se ljudi rugati i reći da je nagrada na drugom svijetu na vrbi svirala. Ali nagrada na drugom svijetu postoji ili ne postoji? Ako ne postoji, kršćanstvo je laž, jer je nauka o nagradi sastavni dio kršćanske poruke. Ali ako postoji, s ovom smo se istinom dužni suočiti. Dakle, ideja neba kao duhovne stvarnosti, ali ne samo u budućnosti, nego i sada, ali i teze, kaže Sveti Pavao, domovina je naša na nebesima. Domovina nebesa, opet ponavljam, ne kao kozmički pojam, nego kao jedna vječna, teološkim rječnikom, eshatološka, duhovna stvarnost. To je izazov. Korona kriza u jednoj mjeri, pazi, opet sad ću blagoslov. Korona kriza blagoslov i prilika da otkrijemo te zaboravljene duhovne vrijednosti, ali prije svega Boga kao živog i osobnog i Boga kao temelj moga života. Da. Ja mislim da je ovo u stvari idealna prilika za stručnjake ovog profila. Zafrkam se, ali doista jest. Ja mislim da su ljudi u ovakvim situacijama žedni i gladni žive riječi. Riječi koja je snažna, kako bi rekao moćna. Moćna riječ, treba moćnu riječ. Ljubav, kaže, ili svetu smrt. Svetu smrt. Tako je, Tin Uvić. U ovome je svakidašnji jadiv kuki, jel da? Da. Ali, da, to je već otvara neko drugo pitanje. Možda malo neugodno ili nelagodno, ali dobro, mi smo se dogovorili, ćemo ovdje govoriti što ljude zanima i o aktualnim temama.
Dakle, crkva je pozvana više možda od svih i prije svih da ljudima pruži tu snažnu, moćnu riječ, ne samo riječ nego i sakrament. Pa smo onda došli do ove situacije u kojoj smo bili prije 3. 4. mjesecu kad je bilo, ožujak, travanj. Dakle, gdje se dogodila su se neka nesnalaženja, možemo to tako nazvati, ali nije bilo više svete mise s narodom. Međutim, taj nedostatak ili to zatvaranje, tvrdi se nisu vrata crkve bile zatvorena, pa nisu bila zatvorena fizički ili jesu ili ne znam ja već to, ali definitivno mise s narodom nije bilo. Ali taj nedostatak su pratile i onako prilično nemušta obrazloženja da evo mi smo sad kućna crkva i mi se možemo duhovno pričestiti i mi u stvari kad malo bolje razmislimo možemo i bez nedjelje, mi moramo jesti, u trgovinu moramo ići, ali u crkvu ne moramo ići. I tako cijeli niz je bilo pomalo nemuštih obrazloženja koje vjernicima... To je jedan biskup rekao, tako bio, da možemo u trgovinu moramo, a u crkvu ne moramo. Pazite, kad to pastiri govore, to je onda jako loše djelo. Kažem, ne mogu ja sad tu ulaziti u namjere i tak dalje, ali to je, mislim... Bilo je tu, da ne budem apologeta biskupa, ali crkva se taj koronavirus uistinu je u ovom novijem vremenu novost. Takva pandemija nije bila, sad ne pamtimo mi zadnje generacije, zadnjih desetljeća. Ja bih rekao da je jedno nesnalaženje uistinu bilo. I paradoks je kad gledamo da su u vrijeme pandemija u prijašnjim stoljećima ljudi hrlili molice, hrlili u crkve, baš zato što je pandemija, a mi pobjegli iz crkava. Dakle, to je uistinu paradoks. Neki jedan drugi teolog će reći da je to izraz krize Boga u crkvi, krize vjere u crkvi. Možda ne bih išao toliko daleko, ali definitivno da zatvaranje crkvi, zabrana misa s narodom, je nešto što se više stvarno ne bi smjelo dogoditi. Pa i pod cijenu, sad ću reći vrlo otvoreno, i pod cijenu da budemo u sukobu sa vlastima. Prvi kršćani, šta misliš kad su rimske vlasti zabranjivale prvim kršćanima okupljanja, da su oni rekli, dobro, eto mi sad se nećemo okupljati jer nam vi zabranjujete. Prvi kršćani su bili spremni umrijeti, Ružice, umrijeti za nedjeljnu Euharistiju, za Boga. Kažu u 4. stoljeće, mislim da je iz Abitene kršćani kažu pred sucima koji ih planiraju dekapitirati, to jest ubiti, oni pred smrću, jer znaju da ih čeka smrt ako ne odstupe, kažu mi ne možemo bez nedjelje. Pazi ti dakle, želim samo reći da mi moramo obnoviti. Ali danas, Davore, koliki kršćani zbog toga stradaju? Stradavaju u Aziji, Afrika. Ali ja mislim da mi ovdje moramo, Ružice, u crkvi svi, od pape, biskupa, nas, mi moramo obnoviti tu vjeru i pouzdanje u Boga, naravno, poštujući mjere, ali ne odustati od stvarnog okupljanja. I drago mi je, pazi, sad vidim da su i naši biskupi na tom tragu, da govore da je to krajnja, zadnja točka da se ukinu mise s narodom. Pismo je kardinal Sarah objavio nedavno, predstojnik kongregacije za bogoštovlje, gdje on ukazuje, vratimo se s radošću Euharistiji. Dakle, Euharistija, nedjeljna sveta misa, upravo ona stvarno zajedništvo, tjelesno zajedništvo, ono je ključno zato što je i u kršćanstvu, pa vidiš i u našem životu, mi nismo nekakva dualistička, gnostička bića, mi imamo tijelo, mi jesmo tijelo, mi jesmo duh, ali smo potrebni toga stvarnoga i tjelesnog zajedništva. Tako isto u Euharistiji mi ne možemo duhovna pričest, mislim, to je takva jedna duhovna pričest, pa onda možemo biti duhovna crkva, ne treba nam ne treba nam... Puno se slušala teorija o duhovnoj pričesti. To je vrlo nategnuta. Ili je pričest, gledaj, ili blagujemo Kristovo tijelo, ili ne blagujemo. Ajde, to ti kao duhovni ručak, evo, duhovni doručak, duhovno pivo. Moram priznati da meni to nije bilo baš jasno. Ali kažem, ali u crkvi, hvala Bogu i u crkvi, svjesni su, evo, od kardinala Saraha, naših biskupa, dakle, ponovno se jasno ukazuje da Euharistija jedino je realna. Virtualna Euharistija, što je virtualna Euharistija? Tu ću spomenuti kolegu Raguža, koji jako lijepo govori, online liturgija s vremenom postaje idolatrija.
Dakle, više nema zajedničkog blagovanja i zajedništva našega realnoga komunija crkvenog, nego imamo svojevrsno gledanje, ovaj kult gledanja, ali ne ono gledanja vizio beatifika gdje je u teologiji gledanje značilo zapravo izraz za jedno duboko zajedništvo, nego je ovo jedno gledanja distancirano, kao spektakl. Dakle, u tome smislu, ja mislim, nisam za nekakav fanatizam, ne treba maske, ne treba dezinficijens, poštujmo norme epidemiološke, ali unutar tih normi organizirajmo zajedništvo. Ne dajmo, pa prvi kršćani govore, mi ne možemo bez Euharistije, makar nas ubili. Pa to je kao da se Boga odreknemo, kao da se Isusa odreknemo. Pa onda stvarno možemo, kaže, ko je zadnji nek ugasi svjetlo. Da, ugasi firmu, a ko zadnji izađe nek ugasi svjetlo. I ovako se raspada, raspada se nekako identitet evropskog čovjeka. Pa i kršćanski identitet je u ovom nekom konstantinovskome, kao i crkva, u jednom konstantinovskome smislu, ona je odavno u procesu entropije. Ali ona jezgra božanska, a koja je to jezgra, Ratzinger govori još 70. godina, to je ona vjera u Krista raspetog i uskrslog u trojedinog Boga. Takva vjera i takva crkva ima budućnost. Ali ne ovakva konstantinovska relikt, ona je više manje relikt i ovaj još model koji mi na neki način i živimo je isto na odumiranju, ali kažem, ona jezgra bogata kršćanska, ona mora naći i novu formu i to definitivno je izazov za kršćane našega ovoga vremena. I ne odustati, ne damo Euharistiju, ne damo nedjelju. Da, ja se baš ne bi u svemu složila, ali mislim da je to Konstantinovsko doba u kršćanstvu davno završilo, samo možda mi nismo toga svjesni. To je sad druga stvar, što mi toga nismo svjesni, ali mi zapravo kršćanstvo živi sada u jednom vrlo realno gledajući neprijateljskom okruženju. I pomalo ćemo se vratiti, htjeli mi to ili ne htjeli, s vremenom na ovo apostolsko vrijeme. Trebali bismo se vratiti. Slično smo tom vremenu. Ali plan B je prilagoditi se. Znači, a plan, put A, znači sukob, neizbježan sukob u odnosu na civilizacijske norme svijeta u kojem živimo, on neizbježno znači sukob između kršćanskih vrijednosti, načela i ovih drugih. Neizbježan je sukob. Taj sukob kako će se riješiti ili ne znamo, može završiti lijepo, može i progonima. A plan B je prilagoditi se. To je plan B, a kroz plan B sekularizam zapravo ulazi u crkvu, ona se rastače iznutra. O tome isto govorio Ratzinger. Crkva progone grijesi iznutra. Tu je crkva smo mi, crkva smo mi i ja i ti. Dakle, i ovaj stalež ove laički, kao i klerikalni. Svi smo mi crkva, to je ideja, to je važna stvar. Međutim, ova ideja sekularizma, dakle crkve koja je samo u svijetu, mi imamo taj nalog u svijetu, ali ne od svijeta. Dakle, crkva koja je samo u svijetu, koja je širom otvorila vrata svijetu, koja u svijet je zapravo ju pojao iznutra ili ju jede iznutra, ona nema što ponuditi tom čovjeku. Jer je ona isto što i taj čovjek nesretan. Mislim, bitna je ideja kad govorimo o ovoj koroni, je li što crkva, što čovjek hoće od crkve, što on želi on želi? On želi tu snažnu riječ. Moćnu riječ, Božju riječ. Ne želi političku poruku, ne želi rješenje ekonomskih pitanja. Sekularni humanizam ima bolje razrađene odgovore na ta neka pitanja koja nudi crkva. Znači, on to ne želi, on hoće nešto drugo. Evo, ja sad iz ove vjerničko-laičke perspektive kažem, nemojte nam nuditi ono što vas ne tražimo. Jer te odgovore možemo naći bolje na drugom mjestu. Neka crkva ponudi ono što najviše vrijedi. To je ta moćna riječ. Božja riječ koja nije zatvorena u horizontu ovoga svijeta, koja nužno transcendira sve ove probleme, sve ove poteškoće u kojima se nalazimo, ali ne na taj način da zatvorimo oči, nego na taj način da nam daje unutarnju snagu da ih iznesemo. Ona je uvjet
čak i možemo reći i mentalnog zdravlja, ne samo duševnog habitusa, nego sigurno je uvjet i mentalnog zdravlja. I slobode je unutarnje. I slobode, ali i upravo to je to ono što ljudi u tjeskovnim vremenima, u vremenima kao što je ovaj, žele od crkve. Ne crkvu koja je razvodnjena, koja je... ali mi moramo, Ružica, biorazgradiva, ali Ružica je ono, ja mislim, dakle, evo, ti i ja danas sad razgovaramo o ovoj temi. Ti i ja možemo biti, ti si dio crkva, šta smo rekli? Ja sam crkva, da. Dakle, mi nositelji takvog stila crkve i kršćani koji će nuditi taj odgovor, kršćanski odgovor. Kardinal Sarah govori još prije korona krize da je crkvi potreban povratak. Crkvi, ne svijetu, crkvi. Ozbiljan, a crkva smo ti i ja. Tako. Crkvi ozbiljan povratak. I to onda ćemo i ponuditi Bogu, klanjanju, molitvi, pismu, riječi, euharistiji, klečanju. Dakle, hoću reći, ne sad vraćanje u nekakav retro, ali onim temeljnim vrijednostima. Izvorima, ali koji je način da ponudim? Tako da ja, prije svega ja osobno stvarno povjerujem u to i predam se tome. To ja mislim da je ključ. Nemamo mi sad tu kažu nova evangelizacija. Pa nova evangelizacija je u tome, i to je lijepo tamo govorili su, mislim i dokumenti crkveni govore, ona je u isti sadržaj. Krist, Isus, raspet i uskrsli. Mi nemamo drugog. Mi drugog nemamo, ni ne trebamo imati. I nemamo što drugo ali on je uvijek nov. Bog kaže tako starijeli, a tako svježi mlad. Dakle, ali vidiš, na nama je da mi ponudimo životom, da mi prije svega to vjerujemo. Ja vjerujem da sa Ružica onda to i drugi će osjetiti. Drugi će vidjeti na tebi, na meni, a vidi ovoga, ovaj se nije u tjeskobnom strahu od sutrašnjice. Vidi ovaj Vuković, on zrači nekakvom vjerom. Šta mu je? Jer se napio, a vidim nije, znaš kako su govorili da su za apostole. Kaže da su se napili slatkog vina, znaš. A ono Duh Sveti sišao na njih. Pa da vidi ova Ružica, ovaj Davor, a tako i mnogi drugi koji žele se otvoriti Bogu, da postanu drugačiji. I to se onda vidi. To ja mislim da je, sad si rekla, da crkva ponudi novu nadu, staru nadu u Krista raspetog i uskrslog, ali to je tako da ćemo mi sami biti vjernici koji iz toga žive. Kaže, je li ona famozna, predivna, pravednik će od vjere živjeti. Dakle, kršćani, i ja mislim da tada će biti to plodno, da će imati ploda. Možda ga ne na način koji mi očekujemo, ali ploda. Pa imamo korona krize, ali ti bi ovdje sad povezati da ostanemo nekako i da ostanem u temi korone. Ipak si ti stručnjak za koronu. Ja sam COVID, to smo, da i Capak i ja. COVID-19, odmah poslije Capak. Capak i ja smo... Odmah. Htio sam reći, ne uz dužno poštovanje prema primariusu, doktoru, docentu Capaku, htio sam reći, evo i tu je taj kršćanski plod, kad se spomenula moćna riječ ili nada, kršćanin na korona krizu ne gleda tjeskobno. Zato što, vidiš, da možda vidimo, spomenemo koliki su ljudi u strahu, u grču, u tjeskobi. Kršćanstvo te od toga oslobađa. Da povežem strahom, jedini strah koji kršćanin treba poznavati je strah Božji. Strah od grijeha, tako je, ali strah Božji, ali u smislu, ali to je to onda strah od grijeha. Odlično, strah od grijeha, si malo prije spomenula rekla sam, da. Strah, kako je nekad čovjek bojao se grijeha, dakle, postojao ozbiljan strah od grijeha. Što ako umremo u grijehu, to je bio problem. Danas nemamo strah od grijeha, nego strah od smrti. Znači, i strah od gubitka zdravlja, dobro, to sve što ide u tome, sve što je ali u tome. Ali ne strah od grijeha. Ne, strah od grijeha je nestao zato što je nestalo i grijeha. Nema grijeha sve. Jer ima strah od vječne propasti. Ko ima strah od vječne propasti? To je problem. Nego strah što ću umriti, što će mi se tijelo naborati. Da, to je problem. Ali kršćanski strah, odnosno strah Božji, koji je u biti strah, jer uvijek govorimo, strah Božji je strah povezan sa mudrošću i ljubavlju. Taj strah te oslobađa svih drugih straha. Tako je. Pa, znaš ono još starozavjeta? Pa da mi je dolinom smrti proći, ja se ne bojim, jer ti si sa mnom. Pa koliko puta kaže da Isus govori koliko je dana u godini? Otprilike 360 puta u Bibliji da imamo ne boj se. Ne bojte se. Ne boj se. Ali vidiš danas, zašto je isto... Strah inhibira najkvalitetnije naše... Dakle, ono što najkvalitetnije, najbolje zaustavljamo strah. Znači, strah je jedna od najnegativnijih emocija. Strah. I sad strah, mi znamo i u svijetom blokira, mi smo zgrčeni, jel?
nemamo zrak, koliko puta ono, jel? Znači to je bitna, ovo kako bih ja sad prevela na jezik, novo govor, novo normalni, ja bih rekla da mi moramo imati distancu prema koroni. Ili čak da pače, socijalnu distancu. Prema koroni i vijestima o koroni. I vijestima o koroni. Znači primio sam, čuo sam, znam, ali nisi me zarobio. Onako imam malu distancu. Usput nije bilo ovo baš korektno govoriti socijalna distanca. Trebalo je reći razmak. Jednostavno, u hrvatskom riječi razmak. I sve jasno. Razmak, 1,5 m, 2, 3, 5, koliko hoćete. Socijalna distanca znači potpuno najedno, da pače. Mi moramo biti socijalno bliski u tim situacijama, u onom smislu da smo u društvenom smislu. Ne socijalna, šta znači socijalna distanca? Društvena distanca. Mislim, to je nespretno, onda smo svi ponavljali kao papagaji. Znači, razmak. A ne distance. Ali iznutra da distanca. Ali iznutra slobodan. Jer nam daje da slobodu. Ne biti tjeskobno zabrinut. Ne biti zarobljen strah. Tako je, ne biti zarobljen strah. Baš tako. Razboritost, da, nikako nema tu avokadu. Molim te, znaš šta, baš kad smo kod toga, isto, ima ova knjiga je, nedavno je objavljena, a ti bi se nadovezat na tebe. Na pitanju straha i distance i odmaka od korone, pazi, distanca od korone mentalna. Kaže John Lennox, jedan britanski matematičar, knjiga je kod nas izašla Gdje je Bog u vrijeme koronavirusa. Pa tu je, mislim, gdje je Bog, pa samo što ne javlja se onako kako bi mi uvijek htjeli da mi tu s ramena šapuće uho i da me miluje. Tako mi Boga valjda zamišljamo, znaš. Ali Bog je težište, pa Bog mi je kao kisik koji dišem. Eto gdje je Bog. Gdje je kisik, gdje je zrak koji udišeš? Gdje je? Pa dišeš ga, nisi ni svjestan da ga dišeš. Tako i Bog. Ali htio sam reći da treba uključiti... U Bogu živim, mišem se jesam. U Bogu živim, Pavlovo, u njemu živimo, mi ćemo se jesmo. Ali vidi ovdje isto što sam ti htio reći, ovdje on zanimljivo govori, pa bi donio samo to, evo i njegove, kaže kako se kršćani ponašaju u vrijeme pandemije. A onda je vezano uz strah. Kaže, prvo, on je jako dobar, ovaj Lennox, kaže, slušat upute liječnika. Dakle, ne biti fanatik, slušat u zdravoj mjeri upute liječnika. Ali ovo je sada bitno. Kaže, drugo, sabrat se, uključiti vlastiti razum, ne preuveličavati situaciju. Ja bih nadodao, ne biti stalno se izlagati medijima i vijestima samo o koroni. I tu on navodi ovoga Luisa, koji je, kad je ona atomska bomba izmišljena, pa su ljudi isto valjda bili u strahu šta će biti atomske bombe. Pa ovaj kaže, Luis, ako svi čak i trebamo stradati, ma hajde da dočekamo to kao ljudi, a ne zbijeni kao preplašene ovce. Na što mi sve više liči na ljudi koji, jadni, ako se vidiš, nemaš toga težišta u sebi. Sad si kao ovca preplašena, jel? Da. I kaže, mogu nam slomiti tijelo, ali ne trebaju vladati našim umom. Vidiš, ne dozvoliti da mi mediji zarobe i da mi ne znam ko je proglasio broj bolesnih, da to meni vlada mojim umom, da sam ja iznutra slobodan. Da, poštovat ću mjere, ali ja sam iznutra slobodan. Pa i ako dobijem virus, pa dobro, pa ćemo se liječiti, pa šta ću sada? Hoću sad se zatvoriti u stakleno zvono i očajavati i kukati. I onda ovdje on dalje navodi, ali nadovezujem se sve na tebe. Kaže dalje, nema socijalne distancije, nego bližnjega ljubiti. Upravo to, bližnjemu pomoći. Pa sjetimo se Isusa, pazi, po tim Bože mi sad ti da capakovim mjerama, ali po mjerama stožera i Isus ili majka Tereza ne bi nijednog gubavoga primila na ulici. Isus ne bi nijednog gubavca susreo, nego bi bježao u nje. A on je pustio gubave da mu dođu. Pazi, pustio gubave da mu dođu. Dakle, ljubiti bližnjega, bližnjemu pomoći, bližnjemu biti blizu. I ovo je zadnje što kaže, misliti na vječnost. To je najvažnije. Što smo rekli, da nije sve samo na zemlji, nije sve samo ovdje. Nije sve samo ovdje. Nije zdravlje fizičko apsolutna vrijednost. Nije fizički izgled i fizička ljepota apsolutna vrijednost. Apsolutna vrijednost je Bog. A kad njega čovjek ima sve. Tako da evo, to mislim da su putovi da se odgovara na ovu krizu teološko-vjerničke, ali to zahtjeva od mene i od tebe i od dragoga slušatelja, slušateljice, zahtjeva vjeru. Zahtjeva buđenje, Ružice. Smo pričali tijelišnji puta o buđenju, da je svijet duhovno tromi, to je tvoja teza, svijet je duhovno trom. Tromi smo, duhovno smo tromi, uspavani, mentalno eutanazirani, živimo kako nam ko kaže. Znaš što mi danas reče? Danas sam baš sreo jednoga liječnika, kaže mi, Davore, ne da 30% ljudi misli svojom glavom, nažalost 95% kao da je uspavano, eutanaziran.
Pa ljudi, probudimo se, ne? Pa ne dajmo da mi televizija diktira život. Ali to čovjek može ako ima neko drugo težište. Zato važna moćna riječ, Božja riječ, Euharistija, Krist uskrsli. A onda se obzori mijenjaju, onda se perspektiva mijenja. Tako da evo tu su itekako koronavirus i korona kriza ima toliki potencijal da iz njega izađemo jači, duhovno snažni, a onaj ko hoće, ko neće, taj će se slomiti, tog će slomiti kriz. Ja nadam se da takvih neće biti puno. Ne, ja mislim da si premašao u ovim elaboracijama, da ti nije capak ni blizu. Dobro, nemoj, sad ćemo čovjeka spominjemo, pozdravljamo gospodina, je jasno. Šalimo se. Koliko smo puta capaka spomenuli? Ne želimo, mislim, svaka čast, to je veliki napor i ja im odajem priznanje svima koji su uključeni u ovu borbu. Ne bi htjeli banalizirati to bez daljnjega. Ne želimo banalizirati, ali evo ovdje malo... Ali dati jedan novi pogled, osim, ako smijem reći, naravno, uz dužno poštovanje prema trudu i naporu, ali pa nije jedini pogled, pa barem za kršćanina, pa nije jedini pogled, valjda na korona krizu. Pa čekaj, nije valjda epidemiološki jedini pogled na korona krizu, a teološki, a vjernički. Ja ti ponavljam, ljudi su u krizama hrlili u crkvu, Boga molili, danas mi crkvu zatvaramo, pa ljudi... Tako da evo, ne ili, ovdje uopće nisam nego otvorimo, proširimo horizont. Pa smijemo se šaliti i u svakom slučaju ja mislim da mi je ovo bio savršen odabir prvog gosta za prvu epizodu, a evo... I to za prvu epizodu. Prvi gost, prva epizoda, gasimo se, gledajte nas ponovno. Hvala.